Svjedoci smo znakova smrti oceana već mnogo godina. I to se događa izuzetno velikom brzinom. To uključuje masovno izumiranje planktona, koji je odgovoran za ispuštanje kisika u atmosferu. Znate, one stvari koja nam omoguće disanje. To također uključuje smrt velikog koraljnog grebena. Znam da ste vidjeli novinski članak o tome. Pogodite što, on je postojao 25 milijuna godina, ali je praktički umro u roku od samo 100 godina, zbog zagrijavanja i zakiseljavanja našeg oceana. Svi ovi procesi o kojima smo govorili samo su posljedica glavne tragedije. Ocean je izgubio svoju sposobnost rasipanja topline u atmosferu. Poremetili smo rad glavnog klima uređaja za održavanje života. Začepili smo mu cijevi. I kao rezultat toga, sve više topline ostaje unutar zemlje i magma se još više zagrijava. Mi sami dolijevamo ulje na vatru pred našim očima.